Epilepsije su bolesti sa mnogo lica. Kao što različito izgledaju, tako su uzroci epilepsije različiti. Svim tipovima epilepsije su dvije stvari zajedničke. Dolazi do promjena u mozgu i epilepsije nisu zarazne. U mnogim slučajevima osobe se rađaju sa prirodnom sklonošću, dakle uzrok je urođen. Bez obzira na to, epilepsija je rijetko nasljedna. Ponekad se radi o nekoj drugoj bolesti koju treba prepoznati i liječiti, kao na primjer tumor ili neka infekcija. Povrede glave, na primjer padom ili moždani udar, mogu također biti posljedica epilepsije. Starije osobe mogu dobiti epileptički napad ako njihov mozak nije dobro opskrbljen krvlju. Važno je u svim slučajevima da stručnjaci postave detaljnu dijagnozu, mada i najbolji doktor ne može uvijek pronaći uzroke. Pretraga se isplati u svakom slučaju. Više informacija na www.epi.ch/bks.